stranu Galilejskog i Tiberijadskog mora, slijedilo ga silno mnoštvo jer su gledali znamenja što ih je činio na bolesnicima. A Isus uziđe na goru i ondje sjedjaše sa svojim učenicima. Bijaše blizu Paska židovski blagosloven. Isus podigne oči i ugleda kako silan svijet dolazi k njemu, pa upita Filipa: gdje da kupimo kruha da oni gladuju? To reče kušajući ga, jer znao je što će učiniti. Odgovori mu Filip: za 200 denara kruha ne bi bilo dosta da svaki nešto malo dobije. Kaže mu jedan od njegovih učenika, Andrija, brat Šimona Petra: ovdje je dječak koji ima 5 ječmenih kruhova i 2 ribice. Ali što je to za tolike? Reče Isus: neka ljudi posjedaju. A bilo je mnogo trave na tome mjestu. Posjedaše dakle muškarci njih oko 5000. Isus uze kruhove i izreče zahvalnicu pa razdijeli onima koji su posjedali. A tako od ribica koliko god su htjeli. A kad se nasitiše, reče svojim učenicima: skupite preostale ulomke da ništa ne propadne. Skupili su dakle i napunili 12 košarica ulomaka, što od 5 ječmenih kruhova pretekoše onima koji su gladovali. Kad su ljudi vidjeli znamenje što ga Isus učini, rekoše: ovo je uistinu prorok koji ima oči na svijetu. Kad Isus spozna da kanje doći, pograbiti ga i zakraljiti, povuče se ponovno u goru po svoje same. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Evanđelskom riječi pisali se dragi mladi, dragi braći i sestre, htio bi u večerašnjoj propovjedi reći nešto o tome kako u našem kršćanskom životu moramo opet i iznova pokušavati, ali sa Gospodom. Zato bi tema ove propovjedi bila: pokušaj opet, ali ovaj put s Bogom. Što bi trebali pokušavati? Svatko nekako za sebe zna najbolje. No, ono što bi se nekako svakoga ticalo, možemo svesti na 3 točke. Prva bi bila: pokušaj ponovno s Bogom promatrati pokrete u svojoj duši. Što se događa u tvojoj vitrini? Jer ono što se događa vani, počeši od lica, pa u gradu i tako dalje, to dobro vidimo, promatramo, uočavamo, pazimo i tako dalje. Drugo, što smatram da bi trebali pokušati opet s Bogom, a to je doći do vlastite duhovne slobode ili do indiferencije, kako se to naziva u nekim duhovnim spisima, to jest do nenavezanosti. Pokušati ponovno ne biti zarobljen od bilo čega u ovom svijetu. I treće je pokušati ponovno se pouzdati u Božje milosti, Božju ljubav. Jer koji put nas poljulja neuslišana molitva, neuspjeh, razočarenje, izgubljena ljubav ili slično. Pa evo, prije nego što kažem nekoliko riječi o ovim točkama, želio bih pročitati jednu priču koja nosi naslov Mladi moral. Ako se već neki čuli, onda će moći sada ponoviti i evo pitati se koliko je ona bila djelotvorna do sada u njihovom životu. Dakle, ova priča kaže da je neki seljak uhvatio mladog orla i svezao ga za kolčić pod sjenikom u svome dvorištu. Orlić se nije mogao pomiriti s time da živi
i pogledavati u nebeske visine, te polijetati što je više mogao. No, sve biješe uzalud. Konopac ga je čvrsto vezao za zemlju, a on je tjednima i tjednima iznova pokušavao i pokušavao. Konopac mu je izranio nogu te je krvarila, a i njegova prekrasna krila bija prilično oštećena. No, malo pomalo, taj naš orlice na kraju privikao na život na zemlji. I omilje mu hrana koju su jele kokoši, te se počeo zadovoljavati time da će prka po smetlištu. Tako i u toj svojoj navici nije opazio da je konopac natopljen jesenskim kišama i zimskim snijegom gotovo ispuno. Bio bi sada dovoljan jedan jedini udarac njegovim oštrim kljunom i mladi orao bi se opet radio u slobodu kao gospodar nebeskih visina. Ali on to nije više pokušao. Dakle, nije više pokušavao, ostao je na zemlji. Isus jer nas potiče, pokušaj ponovno, ali ovaj put sa mnom. Dakle, što bi trebali pokušati ponovno u promatranju svoje rutine? Tu bih želio razlučiti one koji u svome kršćanskom životu gomilaju teške grijehe. Dakle, što se događa s onim ljudima koji gomilaju teške grijehe? Što se događa u njegovoj nutrini? Što bi mogli zamijetiti? Dakle, oni koji gomilaju grijehe i ne ispovjedaju se, osjećaju poticaj zloga duha, koji im redovito iznosi prividne naslade, zavodi ih maštarenjem, osjetljivim ugodnostima i nasladama, da ih tako što više održi u manama i grijesima i da ih što više utereti. Dakle, to se događa s nekim koji u grijehu. Zao duha želi grijesima što više opteretiti i zavodi ga prividnim nasladama, maštarenjima, užicima koji se raspinu kao valom. Što Bog čini, što možemo primijetiti u sebi, da dobar duh čini, ako neko gomila grijeh na grijeh, dobar duh nas potiče unutarnjim glasom savjesti, on nas kao bode, grize. Evo, svako od vas zna što je grižna savjest. Svako to od nas ima. Evo, zahvaljujemo Gospodinu za one koji su osjetili grižnu savjesti i čekaju redu još strpljivo za ispovijed. Evo, probajmo sad razmisliti, jesmo li svjesni ovih svojih unutarnjih pokreta. I na drugoj strani su ljudi koji su odlučili napredovati u duhovnom životu i pročistiti svoju dušu. Ispovjediti se, živjeti kršćanski, živjeti u čistoći, živjeti po Božjim zapovjedima. Ne se dati voditi od mnoštva, od mase, od struje, nego ići protiv struje i tako dalje. Dakle, ljudi koji su se odlučili posvetiti službi u Bogu, ne striktno duhovnom pozivu, nego u svome staležu. Evo, što oni mogu u sebi osjetiti? U tome slučaju, evo, zao duh ih onda grize, žalosti, stavlja zapreke duši, uznemirujući važnim razlozima da ne ide dalje. Dakle, ako si se odlučio popraviti, zao duh će na sve moguće načine te sprečavati. I stavljat će sve nemogućnosti i ti ćeš pomišljati, to ne mogu.
ni drugi to ne čine. To je jače od mene. Bolje mi se tome prepustiti nego usprotiviti. A s druge strane, evo, dobri duh te onda jača, tješi i može i do suza ganuti, ne bi li ustrajao u svojoj dobroj odluci i u namjeri čišćenja grijeha i svetog života. Zašto se naime događa da mnogi, kad odluče promijeniti svoj život, upravo plaću. Jednom starom broju Veritasa možete pročitati svjedočanstvo Sanje Doležal, kako je išla na seminar, kada 3 dana je plakala zbog svojih grijeha protekloga života. To je dakle, evo, poticaj dobroga duha. I evo ja vjerujem da vas Bog i sada u ovom danu, u ovom uskrsnom vremenu upravo potiče da promatrate te pokrete u svojoj duši. Da se ne posvetite samo izdanskom životu i svijetu, nego i svojoj nutrini. I da vidite kuda vas Bog po tim unutarnjim pokretima vodi i što želi od vas. Želio bih još u sklopu toga spomenuti da svatko od nas želi imati utjehu, radost, dobro raspoloženje, biti miran. I na neki način tražimo taj mir, tu sreću, to zadovoljstvo na raznim stranama. I duhovni pisci vele da samo Bog može dati utjehu ljudskoj duši bez nekog uzroka. Dakle, da ne znamo zašto je ta utjeha. Ali sa razlogom može dati utjehu i dobar duh i znao duh. Dakle, možemo se osjećati happy, a da je to od zloga duha. Kako to prepoznati? Na taj način da promatramo kamo nas što vodi. Jer Bog nas uvijek vodi prema dobrome i uvijek stvar dobro završava. Zao duh nas uvijek vodi prema nekome zlu, iako se na početku, kako možemo pročitati u duhovnim spisima, zao duh zna pretvoriti kao anđela svijeta. I na početku ti se čini sve divno i krasno, a završava nekim krajem. I zato duhovno pravilo veli da je samo ono od Boga što započinje dobro, traje dobro i završava dobro. A ako nešto od toga je loše, onda je to zlo duha. Kao što mnogi pokušavaju s nekim zlom će postići neko dobro. Pa kaže, samo sam malo slagao da bude mir u kući. A to su već otvorena vrata, manje ili više djelovanju zloga. Evo dakle, tu sam htio nekoliko ovih duhovnih zakonitosti vam reći, da vas potaknem, da obnovite to promatranje duhovnih pokreta u svojoj duši. Jer oni su prisutni, a užurbanim životom, obvezama, brigama, razočarenjima, zanemarujemo te unutarnje pokrete. Nemamo vremena tišine, molitve, sabranja. Opasnost je da izgubimo to vrijeme šutnje. I onda ne uočavamo što se u nama dešava i kuda nas Bog želi povesti po tim unutarnjim pokretima, a kako nas zao duh zavarava i vodi prema nečemu što je zlo za naš život. Drugo što sam želio reći, što bi trebali obnoviti evo svoju želju za slobodom. Dakle, to se jedno drugo nadovezuje. A jedino nas Bog oslobađa i daje pravu slobodu. Kao što veli sveti Pavao u poslanici Galačanima, Hrista za slobodu oslobodi. Nemojte se više davati u jaram ropstva.
I zato koristim ovu priliku da vas potaknem da opet obnovite to razmišljanje, refleksiju ili počnete ako niste do sada. Dakle, jesam li ja s nečim zarobljen? Da li me je nešto okupiralo? Ili, još gore, da li je nešto došlo na mjesto moga Boga i stvoritelja u mome životu da se tome klanjam, a ne svome Gospodinu? Evo, to ćemo moći provjeriti s onim što duhovni pisci nazivaju indiferencijom ili nenavezanošću, bolje rečeno, to jest da promatramo koliko se služimo ovozemaljskim stvarima. Nama je Bog dao kao ljudima sve ove zemaljske stvari, da se njima služimo koliko nam pomažu da postignemo vječnu svrhu svoga života, smisao života, a to je proslava Boga i spas svoje duše. Dakle, sa svime se možemo služiti, sve je dobro. Što god imamo, sve je dobro. Ali pitanje je da li je to dobro sada, za mene u ovome trenutku i za moj život i za moje vječno spasenje. I zato, dakle, ovo pravilo indiferencije govori da bi se sa zemaljskim stvarima smjeli toliko služiti koliko nam pomažu u tome našem vječnom određenju. A toliko bi se trebali njih riješiti, osloboditi, koliko nam u tome priječi. Evo, to je dakle ključ. Da li sada ima nešto u mome životu što priječi moju slobodu? A to je ako sam se poklonio nekom sporu, to jest ako sam uzeo da neka stvar je tako važna da ja njoj služim, a ne da ona meni služi. Može to biti i čovjek, može to biti i moje znanje, može to biti i neka moja okolnost ili nešto drugo. Dakle, promislimo jesmo li postigli ili koliko smo postigli taj stupanj slobode, indiferencije, da smo slobodni od svega onoga što imamo, što nam je Bog dao da se s tim služimo. Ili s druge strane se pitajmo što mi je najvažnije u životu ili najdragocijenije. Što bi ponio sa sobom na pusti otok ili nekam koju stvar? Pa ću onda vidjeti jesam li zbilja na nešto navezan. A vrlo je važno za kršćanski život, za pravo raspoznavanje Božjih poticaja, imati tu slobodu od materijalnih stvari, imati ovu indiferenciju. Dakle, služiti se sa stvarima koliko me vode k Bogu. Normalno je da je teško postići taj ideal. I zato je ta indiferencija jedna duhovna borba prema kojoj bi trebali ići u našem kršćanskom životu. Možemo reći da ima kao 3 stupnja te indiferencije. A prvi stupanj je onaj kad neko osjeća neuredne sklonosti prema nečemu i tome se opire. Znači već i postigne određenu slobodu, da ne potpada pod neki, ne znam, nagon ili nešto, opire se tome, ali priznaje ima želju, ali se opire. Drugi stupanj te indiferencije je onaj kad neko ne dopušta ni neuredne želje, znači ko ima čvrstu kontrolu svojih misli, svojih unutarnjih usmjerenja,
pa ne dopušta ni neurednu želju. Dakle, to je već puno veći stupanj slobode. Neću ni neurednu želju gajiti u svome srcu. Neću ni maštati, iako to niko ne zna i niko ne vidi. Jer i to već kalja i oduzima moju slobodu. I treći stupanj je onaj kad je neko postigao jednu ravnotežu i kad ima uređen i afektivni i instinktivni svijet. Znači kad može zapovijedati samom sobom, vladati svojim tijelom i za određene stvari reći da, za određene stvari reći ne. Biti gospodar samoga sebe. Vjerujem, evo da to i od Isus od nas želi. Da budemo slobodni i gospodari svojih misli, svojih riječi i svojih imena. I evo, draga braćo i sestre, dragi mladi, ako toga nismo, evo obnovimo večeras i pouzdanje u Božje milosti. Započnimo opet s Bogom život poniznosti i priznavanju svojih grijeha i slabosti i moći Isusa Krista, našeg uskrslog spasitelja, da nas oslobađa od svih naših neurednosti grijeha i da nas pridruži sebi. Evo, ako smo u životu zgriješili protiv Boga, nemojmo se malaksati. Počnimo iznova svoje povjerenje u Boga, svoju vjeru. Pa vidimo i Sveti Petar koji Isusa izdao, nije pokleknuo, nije da Isus osudio, nego pitao pa je: Petre, ljubiš li me? Pa opet ljubiš li me? Evo tu svoju ljubav prema milosrdnom Isusu obnovi. Isto tako, ako smo u razgledicama sa svojim bližnjima, ako smo možda nekoga i opisali u životu, ako nas je neko možda i vrijeđao i onemogućavao normalni život, kao što mogu biti i naši možda najbliži roditelji i učeni, evo obnovimo danas to milosrđe Božje prema ljudima, prema bližnjima. Jer to Isus želi. Evo sjetimo se kako je Sveti Pavao proganjao kršćane. I Isus ga je pozvao za svoga apostola. I on se pomirio, za prvi kršćani su ga primili u svoju zajednicu. Oni kojima je možda najbliže ubijao ili davao da se smaknu. Evo, Bog je učinio to da je i on mogao pomiriti u sebi taj svoj grijeh i isto tako da se pomirio sa svim kršćanima. Vjerujem da nismo tako nešto činili kao Sveti Pavao, ali da možda male naočigled nesuglasice, riječi ili uvrede priječe naš odnos s Bogom, što nam Isus kaže: ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. A mi bismo možda najrađe da on ne postoji. Danas obnovimo to što Isus želi, da ljubimo jedni druge kao što je on nas ljubio. Evo to nam uskrsni Isus zapovjedi. I na koncu, ako možda sebi ne možemo nešto oprostiti, ako smo sami sebi upropaštavali život, evo Isus nas nikada ne ostavlja, nije nas zaboravio. On nas opet iznova želi izvesti na pravi put. Pa gledajmo samo Mariju Magdalenu koju je Isus prvi ukazao, a iz nje istjerao 7 zloduha. I ko zna kako je živjela ta žena. A danas je slavimo kao učenicu Gospodnju. Na počasnom mjestu se spominje u litanijama svetaca. Isus je dopustio, evo da cijeliva noge
nikako ne zaboravimo. On želi da i mi obnovimo svoje povjerenje i ljubav, svoju vjeru u njegovu božansku milosrđe. I da pokušamo opet, pa odlučimo i molimo ovo večer. Evo Isuse, hoću, želim, imam barem želju za željom da s tobom započnem novi dan, novu stranicu svoga života.